sada. Eli ova veljače nosi oskora, izađe na terasu i malo ti nešto tu da postremi. A sada se vidite kako ono. A možemo da vidimo i odavde. A evo ga ovaj stan na prvom spratu. Ovo je jedan penthouse sa staklenim zidom. A ovdje je jedan zatvor. Možete vidjeti prozorčić s ove ovdje strane. Gdje? Ovdje. Tu. A ovo je druga terasa. I ona će sad ovdje malo da zalije. Da.